in šolstvo, potem kajkavsko književno jezikovno dediščino ter gradiščansko hrvaško književnost in jezik. Je avtor več samostojnih del, številnih znanstvenih razprav, urednik in sourednik raznih zbornikov in član več društev. Svoje dela objavlja v domačih in tujih strokovnih publikacijah. Danes nam bo predstavil prvi hrvaški glagolski in latinični protestantski katekizem iz Uraha. Hvala vam lijepa. Odlični, vsega spoštovanja vredni, preslavni in učeni Gospodje, cenjeni in častljivi očetje v Kristusu. Ne dvomim, vele spoštovani Gospodje, da so vsa vaša dela, vsi vaši napori in prizadevanja usmerjena v to, da bi se vsako jutro vse crkev Božja na tem svetu verno ohranila in ohranjena postala še sijajnejša, da bi si mogla in morala iz dneva v dan privzemati vse večji prirastek v duhovni stvarenji. Temlin, jezero 715. leta, se je obrnil na svoje štitelje in svoje sonarodnjake, a ja bih vam danas želio predočiti, da v istome smjeru 1561. godine počinje tiskarska djelatnost grupe hrvatskih, istarskih, onda istarskih prevoditelja s namjenom da se Božja riječ proširi na tadašnji južnoslavenski prostor gledano od Uraha i Tübingena. Jer u Urahu gdje je barun Ivan Ugnat našao svoje skrovište, svoj drugi dom, dvorac Amandenhof, predao je nekoliko prostorija onima koji će raditi na prijevodu Biblije na hrvatski jezik. Jasno, u tome je prednjačio, a tko drugi nego naš i vaš veliki Primož Strugar, koji je u Njemačkoj već od 1543. 4. Stipan Kozul također dolazi za njim iz Buzeta, iz Pazina, da bi počeo s djelatošću u Kranju, pa onda u Ljubljani, ali Alpuška monarhija na čelu tada sa Ferdinandom I ne trpi pristaše reformacije i one zemlje u kojima protestanata je bilo, od njih traži, od poglavara i crkveni i svjetovni, da protestanti u tim zemljama nemaju što tražiti. Jedini izlaz takvima je ići na sigurnije terene i tamo propovedati Božju riječ. Jedan od takvih je evo naš Stipan Kozul Istranin. Kad je došao u Njemačku, Trubaru kao postanar u njegov dom, Trubar je primijetio, a prije toga na poticaj Petra Pavla Vergenija mlađega, da bi Stipan Kozul bio jedini sposoban da počne prevoditi Novi testament s njegove slovenske knjige iz Novog testamenta, tiskanog 1557. godine. Kozul se prihvatio prijevoda, napravio probni prijevod, šalje ga u
Ljubljanu, u Ljubljani se komisija sastane i kaže taj bi prijevod trebalo dati znalcima hrvatskog jezika, pregledati i vidjeti da li je prijevod na mjestu. Sastalo se povjerenstvo u Metliki i ono je odobrilo Konzulov probni prijevod na hrvatski jezik i rekli su mu da bi prijevod trebalo tiskati ne samo na glagolici nego i na ćirilici. I to je bio poticaj da Trubar sa Ugnadom i sa Konzulom sklopi jedan dogovor i kažu dobro, evo potvrde su ovdje, Vox Populi odobrava tvoj prijevod, ali mi nemamo glagolskih slova. U Njemačkoj nijedna tiskara nema glagolice, glagolskih slova za tiskanje. Pa ti, Stipane, si pop glagoljaš nekada bio u Istri, u Pazinu. Ti znaš kako slovo izgledao, služio si se čak glagolskim knjigama u Istri. Jedini si ti spreman i najbolje sposoban da odeš u Nürnberg i tamo dadneš rezati slova glagolska. Stipan je Konzul otišao u Nürnberg i tamo je po ugledu na predložak glagolskih slova, glagolske početnice iz 1527. tiskane u Veneciji, tiskao i dao rezati slova glagolska. Kad je to Trubar vidio, prvi otisak koji je napravljen, s takvim veselim je uskliknuo, pa to su ljepša slova nego ono što se u Veneciji tiskaju. Pokusni list i sa ovim prijevodom pokusnim poslao je Maksimilijanu u Beč sa zamolbom da neka dadne znacima hrvatskog jezika pregledati ovaj pokusni list, da li smo dobro i da li smo na pravim putu kod prevođenja na hrvatski. Nemamo podataka kakav je bio odgovor, ali na temelju onoga što je slijedilo, a slijedilo je nakon pokusnog velikog lista tiskanje u većem tiražu. I prva knjiga koja je bila je Tabla za dicu. Početnica, jer nakon svih velikih stvari koje slijede, u takvom potezu jednom, kao što je i Temlin, prvu knjigu za prekomurce napravio, to je katekizam, tako su glagoljaši istarski u Urahu počeli sa početnicom, glagolskom i ćirilickom, i pokazali su kako će slova glagolska i ćirilska izgledati, jer će iza toga slijediti veće knjige, katekizam, postila, Novi testament čitavi, tako dalje. I kad se to otisnuto u 2000 primjeraka glagolske i ćirilske početnice, onda je trebalo sada napraviti i prvi katekizam glagolski, koji je također tiskan 561. kao i ova tabla za dicu. 561. dolazi na svjetlo katekizam s naslovom Katekizmos, jedna malahna knjiga u kojoj jesu veljepotrebni i prudni nauki i artikuli prave kršćanske vere s kratkim istomačenjem za mlade i priproste ljudi. Jedna predika od kriposti i ploda prave kršćanske vere skroz Stipana Istranina s pomoću dobrih Hrvatov sad najprvo istumačena. Ispod slijedi jedan njemački kratak naslov, jer zanimljivo, moramo to reći, 10 knjiga koje su tiskane u Urahu, Primož Trubar pisao je predgovore na njemačkom jeziku za sve one dobrotvore njemačke mecene, da se zna što dotična knjiga sadržava. Dakle, sami Njemci su financirali tiskanje hrvatskih knjiga. Malo neobično i nejasno. Kako to da iz Hrvatske niko nije dao niti groša tadašnjega, niti novčića? Nije dao nitko. Pa niti Zrinski, koji je naručio nekoliko primjeraka dotičnih knjiga, ali nije dao ništa za tiskaru u Urahu. Dao je Maksimilijan iz Beča, Ugnad barun Ivan Ugnad sa svojim metak je trošio za tiskanje tih knjiga. Krištof vojvoda Viterbečki također i tako dalje. Prema tome vidimo kako je hrvatska riječ
da kako i Trubarova slovenska riječ tadašnja nailazila na recepciju od njemačkih pastora, gradonačelnika, intendanata itd. Samo da se Božja riječ na narodnom jeziku, materinskom jeziku, Biblija da se približi tom svakidašnjemu čovjeku. Obuhvaća ova knjižica koja je ovdje u pretisku 7 maraka, 112 stranica, male džepnog formata. Tiskanje je iznosilo 12 lira i 36 forinci i 4 novčića. Mjesto je tiskanja zapravo Urah, jer u Urahu je tiskara glagolska bila utemeljena, a ne u Tübingenu, ali svaka tiskana knjiga ima na svojoj korici naslovu da je u Tübingi tiskana. Tübingen zato je to bio sveučilišni grad, tamo je bio teologija, tamo fakultet teološki, itd. Znači Tübingen je bio jedan reprezentativan grad i Tübingen je označivan kao, jer u Tübingenu su i uvezivali i tiskali latinicom knjige i tako dalje. Tübingen je bio onaj grad koji je trebalo na korici otisnuti. Tiskan je dakle u Urahu, godišće po Isukrastom brojstvi 1561. na glagolici. Naslov glagolice je njemački, skraćen njemačkim glagolicom. Predgovor posjete Maksimilijanu II. Njega piše u gotici sam Trubar. Evo kako je Istran, kapelan Istran je napisao par riječi svoj čitatelj. Slično kao i Temlin. Predraga bratja u Isusu Hristu, mi vas prosimo da ovo naše prvo tijelo tumačenje, štampanje od nas sada za prvo dobro vazmite i da Bože obraćajući i tumačeći razumete. I ako je u njem ko pomankanje u tumačenju, u beseda ili u slova, u ortografiji, to isto nam skoro dajte u pravoj ljubavi na znanje. Hoćemo te iste za na prvo u drugih knjigah popraviti. Zašto za ovim knjižicami, ako Bog bude hotil, hoćemo Novi testament s glagolskimi i cirulskimi slovima štampati. Tom toga verno molite Boga za nas, Stipan Istrijanin i drugi ostali vaši sluge. Evo, to je bila želja Stipana Konzula, da ako se što god nađe u knjižici što nije dobro prevedeno, tehničke strane, greškice, neka se javi njima, mi ćemo to popraviti. A ako Bog bude htio, dobit ćete Novi testament. I doista, prvi hrvatski Novi testament je tiskan 1562. i 563. godine. To je prva hrvatska Biblija Novoga Zavjeta. I kada se u Hrvatskoj govori o povijesti prevođenja Biblije na hrvatski jezik, ovo se, nažalost, u našim danima, do naših dana zaboravlja. Ne želi se istaknuti. A ja koji se time bavim već nekoliko godina, uvijek ističem, nema hrvatskoga jezika, povijesti, ako se ne uzme u obzir i ova uraška protestantska hrvatska knjiga u obzir. To je zapostavljeno kod nas, to je na margini. Zato što još ne vladaju predrasude. Ja kažem, pa vidite naše susjede Slovence, svojega Trubara itekako tiče, jer je donio književni jezik, preveo ga, dakle, isto tako Novi testament. Oni se njega ne odriču. A mi ovdje u Hrvatskoj, koji je dio hrvatske kulture, našega Stipana Konzula i tih uraških glagoljaša, mi njih na marginu stavljamo. Zapravo uopće u udžbenicima se ne spominje ta djelatnost njihova. Ja trubim to već godinama, ali ne slušaju. Evo, dozvolite, što je Konzul, evo pri kraju sam, ja ću samo pročitati još, moram pročitati da vidite kako je Trubar posvetio Maksimilijanu. Što je napisao ovdje na hrvatskom prijevodu, jer on je to napisao na latinskom, odnosno na njemačkom, na gotici. Pošto smo mi u ovim gornjim njemačkim stranama dobili hrvatsku tiskaru, dobru i lijepu, pomoću mnogih kršćana dobroga srca, te pošto smo za vrijeme kada smo 2 epistole apostola Pavla Korinčanima i Galačanima tiskali u krajinskom jeziku, in der krajnerische Sprach, to Trubar kaže,
ovamo u Tibet dobili Štefana Istrijanina, nagovorili smo ga da dok ovamo u Tibet ne dođe više pomoćnika na hrvatsku tiskaru, on sam složi i dade tiskati katekizam s kratkim tumačenjem simbola vjerovanja od Atanazija, Ambrozija, Augustina i propovjed od jakosti djelovanja prave kršćanske vjere, što je u ukrajinskom fonden kromatičen pristen prevedeno i popravljeno i ovamo nama za tiskanje poslano. Naime, ova propovjed, to je Trubarova propovjed koju je onda prevedena na hrvatski i svećenici u Istri su je preredili za hrvatski katekizam. Ovako ćemo s katekizmom raširiti pravu vjeru i u priprosti narod u Turskoj. I nije bez razloga što mi sada ovaj prvi pokušaj našeg novog hrvatskog prijevoda, ovo izdanje, vašoj visosti posvećujemo i u vaše ime izdajemo, ali se nedoliko je sve ove razloge ovdje izbrajati. Neki su od njih u njemačkom predgovoru krajinskih epistola Rimanima napomenuti. Naša je molba da ovu našu dobromišljenju posvetu i knjigu dobrohodno primite, te da je od stručnjaka znalaca hrvatskog jezika izvolite dati i ispitati i nama javiti. Ako imate pogrešaka u riječima ili ortografiji, poslije katekizma obećaje se tiskati prvi dio Novog Zavjeta, erstlich mit kroatischen Buchstaben der Name Cyrilischen, die wir bald zu überbekommen verhoffen. Dakle, isto slično što je tamo bio Konsul spomenuo, oni će, ako Bog bude htio, napraviti i Novi Testament u hrvatskom jeziku. Sada, ako bi ja želio vama predočivati koje se razlike u katekizmu u jezičnom pogledu nalaze u 1561. godine u Blagorskom i ovom 1564. o kojoj će kolega Hajsab nešto više reći, vidjeli biste da je onda razlika jezična, leksička i čak morfološka prisutna. Katekizam na latinici je više, već možemo reći standardiziran, štokaviziran, kao što to bude tamo. Evo vidite, ovako je, samo se prošetamo po naslovima, evo Blagorski prijevod na latinici, ovaj iz 564. najljepše urešena knjiga tiskana u Urahu ikada, jer ima lijepe bordure sa strane, sa slikama je ona pokazana. Evo ovo sam usporedio vjerovanje u latiničkom katekizmu i u ovome terminove katekizmu kako ide ovoga. I kada se uspoređuje ovaj Konzulov katekizam latinični i vidite kako je jezično tu ipak kreativna jezična strana jednog i drugoga jezika, jednog drugog autora sadržava isti rečenični sklop, ali jezik je prilagođen svome čitatelju. Dakle, ovo je prvi književni prekomorski jezik, evo kao što vidite kod Tebrina, a to vi, dragi prijatelji, jako dobro svi znate. I ovo sam onda pokušao pokazati kako je jedan suvremeni prijevod maloga Luterovoga katekizma koji je danas preveden na hrvatski jezik i može se tu vidjeti veliki i mali katekizam Luterov, pa se može uspoređivati kako jezik funkcionira u 16. i 17. stoljeću. Ja sam zaključio da velike promjene nema, samo što je standardni hrvatski danas jezik, današnji standardi, jasno, a u 16. stoljeću Konzulov jezik je mnogo pitkiji, mnogo topliji, zato što je on bio narodni jezik ovoga svakidašnje riječi. To jezik nije bio umni, recimo biblijski, ne znam kako, nerazumljivi. On je bio priprosti za jednostavnog čovjeka razumljivi. I zato je prijevod Novog testamenta, kada ga čitam ja danas i uspoređujem ovaj standardni je toliko nekako okamenjen, krut, razumijete, to ne podcjenjujem. A Konzulov, to je takva ljivota čitati topline, nutra izraza, da to čovjek ne može doživjeti samo ako ne čita taj Konzulov jezik. Novi testament. Oprostite, hvala vam lijepa.